Dobar dan! U današnjoj video lekciji bavit ćemo se glagolima. Za rad će vam biti potrebna bilježnica, olovka, gumica i bojice, te kad vidite ovaj znak, znate da trebate zaustaviti video, pokušati riješiti sami i onda provjeriti rješenja. Ponovimo što su to vrste riječi. Ovdje vidimo veliku umnu mapu koju sam napravila na jednoj stranici, mrežnoj stranici bubble.us. U umnoj mapi se nalaze vrste riječi koje dijelimo na promjenjive vrste riječi i nepromjenjive vrste riječi. Nepromjenjive su čestice, veznici, usklici, prilozi i prijedlozi, a promjenjive riječi smo učili imenice, pridjeve, danas ćemo učiti glagole i ostali su nam još zamjenice i brojevi. Pogledajmo ove skupine glagola. Bacati, davati, govoriti, letjeti, skočiti. U drugoj skupini ležati, sjediti, mirovati, spavati, crvenjeti se, zimovati. I u trećoj skupini cvasti, grmjeti, klijati, uvenuti, debljati se, starjeti. Ove tri skupine glagola imaju i svoje nazive. Zajedničko im je da imaju određeno značenje. Imamo glagole radnje, glagole stanja i glagole zbivanja. Promotrimo sljedeće rečenice i pokušajte odrediti koji su glagoli radnje, koji stanja, a koji zbivanja. Marko trči na igralištu, Marko sjedi u naslonjaču, Marko raste svaki dan. Ovdje su nam glagoli trči, sjedi i raste, a ovo su nam objašnjenja. Trči je glagol radnje. Ono izriče namjerno, svjesno djelovanje. Sjedi je glagol stanja. To je stanje u kojem se ništa ne radi. A raste je glagol zbivanja, jer se događa bez utjecaja u čovjeku ili u prirodi. Glagoli su znači promjenjive vrste riječi koje izriču radnju, stanje i zbivanje. Provježbajmo. Pogledajte tri skupine glagola. Pokušajte odrediti kojoj skupini po značenju pripadaju radnji, stanju ili zbivanju. Marko vozi bicikl, govorimo o cvijeću, djevojčice šeću parkom, zašto ulaziš u cipelama? Drugi stupac, Marko stanuje u kući, spavam čvrsto, šutiš cijeli dan, ostajem u kući. I treći, sjeme klija na toplom, snježi na visokim planinama, Marko odmah ozdravi, ne bojim se mraka. Ovdje imamo podcrtane glagole. Prvi stupac izriče radnju, drugi stanje, a treći zbivanje. Promotrimo sada sljedeće rečenice. Marko trči na igralištu, Marko je trčao na igralištu, Marko će trčati na igralištu. Kada se radnja u pojedinim rečenicama događa? Trči izriče sadašnjost. Je trčao izriče prošlost, a će trčati izriče budućnost. Time smo zapravo izrazili glagolsko vrijeme. Znači znamo da glagoli mogu izricati glagolsko vrijeme. Što su to gramatičke kategorije? Osoba i broj. Promotrimo sljedeće rečenice. Danas trčim 2 km. Trčiš brže od mene. Marko trči brzo. Vidimo da imamo isti glagol, trčati, ali izrazili smo na različiti način tko je taj koji trči. U prvoj rečenici to sam ja, u drugoj rečenici to si ti, a u trećoj rečenici to je on, u ovom slučaju Marko, a može biti ona ili ono. Tako smo i nazvali upravo osobe koje izražavaju tko je taj
koji govori. Ovo su naravno prva osoba, druga osoba i treća osoba jednine, jer izriču da je to napravila jedna osoba, da je trčala jedna osoba. Prva osoba ili osoba koja govori zove se govornik. Na primjer, gledam, plešem, razmišljam. Druga osoba, osoba komu je govor upućen, naziva se sugovornik. Na primjer, gledaš, plešeš, razmišljaš. A treća osoba je osoba o kojoj se govori ili negovornik. Gleda, pleše i razmišlja. Znači, kada određujemo gramatičke kategorije, odredit ćemo osobu i broj. Ovdje vidimo nešto malo drugačije. Pokušajte pretpostaviti što je to. Danas trčimo 2 km, trčite brže od mene, dječaci trče brzo. Vidimo da ovdje opet imamo prvu, drugu i treću osobu, ali ovaj put množine. Tako ćemo i određivati glagolske osobe. Reći ćemo koja je to glagolska osoba, prva, druga ili treća i reći ćemo koji broj, jednine ili množine. Pokušajmo odrediti osobu, broj, ali i vrijeme u sljedećim rečenicama. Ovdje će nam pomoći jedan mali šalabahter gdje je ja, ti, on, ona, ono, prva, druga i treća osoba jednine, a mi, vi, oni, one i ona je prva, druga i treća osoba množine. Čitamo knjigu na računalu. Stajao sam na balkonu. Zašto nosiš torbu u ruci? Pričat ćete nam sve sutra. Dječaci su ostavili svoje knjige. Vi ćete raditi od ponedjeljka. Zovem te na ručak. Odredite osobu, broj i vrijeme u ovim rečenicama. Provjerimo rješenja. Čitamo knjigu na računalu. Tko je taj koji čita? To smo mi. Imamo ovdje u prvoj rečenici prvu osobu množine, a radnja je u sadašnjosti. Stajao sam na balkonu. Tko? Ja. Prva osoba jednine, ali u prošlosti. Zašto nosiš torbu u ruci? Tko je taj koji nosi? Ti. To je druga osoba jednine, sadašnjost. Pričat ćete nam sve sutra. Druga osoba množine, vi, u budućnosti. Dječaci su ostavili svoje knjige. Oni, treća osoba množine, prošlost. Vi ćete raditi od ponedjeljka. Tko to? Vi, druga osoba množine, budućnost. I u posljednjoj rečenici zovem te na ručak, odgovor je prva osoba jednine, sadašnjost. Ovako valja i označavati ove osobe i broj. Naime, ne moramo pisati cjelovitim riječima, već ćemo koristiti kratice. Malo ćemo spomenuti i pravilno pisanje. Pogledajmo rečenicu Marko trči na igralištu. Preoblikujte jesnu rečenicu u nječnu. Odgovor je Marko ne trči na igralištu. Iako smo ovo radili, valja i ponoviti da se čestica ne piše odvojeno od glagola. Iznimke su neću u nekim situacijama, nedostajati, nemati, nestati i naravno svi oblici tih glagola. Sad ćemo malo provježbati i pokušajte preoblikovati jesne rečenice u niječne. Olovke se nalaze na stolu, bacam kamenje u vodu, ptica leti nebom. Olovke se ne nalaze na stolu, ne bacam kamenje u vodu, ptica ne leti nebom. Sada ćete preoblikovati iste rečenice u upitne.
Nalaze li se olovke na stolu? Bacam li kamenje u vodu? Leti li ptica nebom? Vidimo da smo česticu li odvojili od glagola. Sada ćemo promotriti što su to glagolski oblici infinitiv, present, perfekt i futur prvi. Infinitiv je neodređeni glagolski oblik koji ne daje informaciju o osobi, broju ili vremenu glagolske radnje. Čitati, plesati, čuti, sjeći, moći, teći. Vidimo da ima nastavke ti i či. Trebam napomenuti da i ovi nastavci či su nekada davno u prošlosti bili ti i na neki način je došlo do određenih glasovnih promjena, pa bi osnova bila sjek, mog i tek. Sada sljedeće oblike glagola pokušajte preoblikovati u infinitiv. Gledam, sanjaš, radi, plivate. Naravno, trebalo je samo dodati nastavak ti. Gledati, sanjati, raditi, plivati. Kada smo maknuli infinitivni nastavak ti, dobili smo infinitivnu osnovu. Gleda. Sada ćemo pogledati što je to prezent i kako ga tvorimo. Marko čita knjigu. Odredite glagol. Ovdje nam je glagol čita. Sada ćemo proučiti što je to prezent i kako ga tvorimo. Pogledamo sljedeću rečenicu. Marko čita knjigu. Odredite mi glagolsku osobu i broj. Znači, ovdje nam je glagol čita i to je treća osoba jednine, sadašnjost. Pokušajmo sada ovaj glagol čita oblikovati i u druge osobe koje nisu ovdje spomenute. Ja čitam, ti čitaš, on čita, mi čitamo, vi čitate, oni čitaju. Promjena glagola po osobama zove se sprezanje ili konjugacija. Sjetite se, promjena imenica naziva se deklinacija. Prezent je jednostavan glagolski oblik. Zašto kažemo jednostavan? Zato što se sastoji od jedne riječi i tvorimo ga nastavcima. A ovdje su nastavci em, jem, im i am. Ovdje imamo i primjere. Plivam u moru, pletem mrežu, lovim ribu, čujem pjesmu. Pokušajte samostalno proći cijelu konjugaciju ovih glagola, naravno usmeno ne morate prepisivati u bilježnicu. Evo nam i odgovora. Plivam, plivaš, pliva, plivamo, plivate, plivaju. Pletem, pleteš, plete, pletemo, pletete, pletu. Lovim, loviš, lovi, lovimo, lovite, love. Čujem, čuješ, čuje, čujemo, čujete, čuju. Promotrimo prezent pomoćnog glagola biti. Ovo je vrlo važno i ovo trebate naučiti, ako do sad naravno niste, iako smo to spominjali. Ovdje vidimo da glagol biti, znači glagol biti u infinitivu biti, u prezentu ima potpuno drugačiji oblik. Jesam, jesi, jest, jesmo, jeste, jesu. Ali to nije jedini oblik, kao što je na primjer oblik čitam, čitaš, čita, čitamo, čitate, čitaju.
Međutim, ovdje glagol biti ima još dva oblika. Ima još jedan koji ćemo spominjati malo kasnije. Znači, ima taj naglašeni, dulji, jesni oblik, jesam, jesi, jest, jesmo, jeste, jestu. Ali ima i ovaj kraći, nenaglašeni oblik. Sam, si, je, smo, ste, su. Te postoji i nječni oblik, nisam, nisi, nije, nismo, niste, nisu. Možda se pitate zašto je ovaj glagol toliko poseban, da ima toliko oblika prezenta glagola. Zato što je to vrlo, vrlo star glagol i dugo je vremena prošlo kako se on razvijao i dobivao je različite oblike. Imamo i drugi pomoćni glagol. Pomoćni glagol htjeti. Zašto se zovu pomoćni glagoli? Zato što pomoću njih tvorimo neke druge glagolske oblike. Ovo je također vrlo važno zapamtiti. I on ovdje ima tri oblika. Ima naglašeni, jesni, dulji oblik, hoću, hoćeš, hoće, hoćemo, hoćete, hoće. Kraći, nenaglašeni, ću, ćeš, će, ćemo, ćete, će. I nječni oblik, neću, nećeš, neće, nećemo, nećete, neće. Sada ćete pokušati prepoznati glagol biti u rečenici, naravno u prezentu. Markov pas je sladak, malena su djeca nestašna, ostavio si knjigu na stolu, mi smo prvi na natjecanju, ja sam danas umoran, dječaci, sad ste u školi. Zaokružite glagol biti. Vjerujem da ste dobro odredili. Imamo je, su, si, smo, sam i ste. Ovo su naime, naravno, kraći, nenaglašeni oblici prezenta pomoćnog glagola biti. Sada ćemo se malo prisjetiti glasovnih promjena. Junak, junače, vrag, vraže, duh, duše, mjesec, mjeseče. Ova glasovna promjena se zove palatalizacija, u kojoj k, g i h, ponekad i c, prelazi u č, ž i š. Palatalizacija se pojavljuje u prezentu nekih glagola. Pečem kolače, ali kolači se peku. Peći u infinitivu ili onaj stariji oblik, jel tako? Pek ti. Pek em dalo je pečem. K je prešlo u č ispred e. Mogu, možeš. Tečem, teku. Vidimo ovdje da se palatalizacija pojavljuje u prezentu nekih glagola. U trećoj osobi množine vidimo na primjerima teku, peku, palatalizacija se ne provodi i to će nam pomoći kasnije. Oni peku, mogu, teku i tako dalje. Dolazimo do druge glasovne promjene koja se zove jotacija. Prestani vikati, više ne vičem, oni viču. Što smo dobili? Iz k je nastalo č. Mogu disati, oni dišu, s je prešlo u š. Mogu rezati, oni režu, z je prešlo u ž. Ovdje vidimo kako je ova glasovna promjena išla. Znači disati, dis, plus nastavak jem. Kada se s i j našlo jedno pored drugoga, taj je par dao š. Ova glasovna promjena naziva se jotacija prema glasu j, jer glasovna promjena jotacija je stapanje jednog glasa sa glasom j u novi glas. Ovdje imamo par primjera, nekoliko primjera. J plus k daje č, j plus s daje š
i z plus j daje ž. Radi li se o palatalizaciji ili jotaciji, jer nam je zapravo završni rezultat isti. Znači dobit ćemo od k ćemo dobiti č ili dobit ćemo glas š, pa nećemo biti sigurni radi li se o jotaciji ili palatalizaciji. Ono što vam može pomoći je ako pogledamo tu treću osobu množine. Znači oni viču, ima promjene, jotacija je onda, a oni mogu, nema promjene i onda je to palatalizacija. Znači, ako u trećoj osobi množine ima promjene, oni viču, onda se radi o jotaciji u cijeloj konjugaciji. A ako nema promjene, onda u toj konjugaciji palatalizacija. Kod tog glagola je onda to palatalizacija. Promotrimo rečenice. Marko uči u svojoj sobi. Radimo na novom projektu. Sada ćete ove rečenice preoblikovati iz sadašnjosti, iz prezenta, ali tako, uči i radimo, u prošlost, tako što ćete promijeniti oblik glagola. Vjerujem da su mnogi dobro napravili. Znači ovo su nam treća osoba jednine i ovo nam je prva osoba množine, a prebacili smo tako u prošlost ovako. Marko je učio u svojoj sobi i radili smo na novom projektu. Je učio i radili smo. Ovime smo zapravo dobili rečenice sa perfektom. Perfekt je složeni glagolski oblik, zato što se sastoji od dvije riječi. Ne tvorimo ga nastavcima, već zapravo ga stvaramo pomoću drugih glagolskih oblika. I njime izričemo naravno radnju u prošlosti. Pogledajmo primjer. Je učio. Od čega se to sastoji? Ovaj je smo sada naučili da je to nenaglašeni ili kraći oblik prezenta pomoćnog glagola biti. A učio? Što je to? Ovo se naziva glagolski pridjev radni. Pa idemo naučiti što je to glagolski pridjev radni. Glagolski pridjev radni je pridjev nastao od glagola. Izriče da netko ili nešto vrši radnju. Najlakše je zapamtiti prema nastavcima. Ola, lo, lile, la. Kakvi su to nastavci? Pogledajmo kako to izgleda. U jednini imamo za muški rod radio, vidimo nastavak o, za ženski rod radila, la, i za srednji rod radilo, lo, te u množini opet za muški, ženski i srednji rod radi li, radi le i radi la. Na primjer, u rečenicama to izgleda ovako. Marko je trčao, Ana je trčala, dijete je trčalo. Naravno, to su muški, ženski i srednji rod jednine. Te dječaci su trčali, djevojčice su trčale. Jedan primjer samo za gramatiku, sela su trčala. To je naravno muški, ženski i srednji rod množine. Sada ćete i vi pokušati zaokružiti perfekt u sljedećim rečenicama. Pripazite, perfekt se sastoji od dvije riječi. Jedna riječ je prezent pomoćnog glagola biti, a druga riječ je glagolski pridjev radni. Pričali ste jučer o zadaći, vidio si loptu na igralištu, igrali smo nogomet u dvorištu, bacila sam kamen u vodu, pile je pojelo zrno, majke su nagradile svoju djecu. Vjerujem da ste dobro zaokružili, pričali ste, bacila sam, vidio si, je pojelo, igrali smo i su nagradile. Sada ćemo preoblikovati izjavne u upitne rečenice. Ove iste koje smo sad obrađivali.
Jeste li pričali jučer o zadaći? Jesam li bacila kamen u vodu? Jesi li vidio loptu na igralištu? Je li pile pojelo zrno? Jesmo li igrali nogomet u dvorištu? Jesu li majke nagradile svoju djecu? Znači, kada oblikujete upitne rečenice koje se rade, znači čija se radnja događa u prošlosti, vidite da ste u većini slučajeva umjesto ovog kraćeg oblika prezenta pomoćnog glagola biti, na primjer ste, sam, si, smo, zapravo upotrijebili dulji oblik jeste, jesam, jesi ili jesmo. A ovaj glagolski pridjev radni, pričali, bacila, vidio, ste zapravo ostavili onako kako je to i bilo. I naravno dodali smo jednu česticu li, znači upitnu česticu li. Ono što treba još ovdje primijetiti je da u ovim rečenicama ne treba koristiti da li. Znači, da li ste pričali jučer o zadaći. Treba upotrijebiti glagol biti. Jeste li pričali jučer o zadaći. Također nije pogrešno je ako upotrijebite neku drugu osobu, glagolsku osobu. Na primjer, pričali ste jučer o zadaći, ne možemo reći jesmo li pričali jučer o zadaći, jer nismo upotrijebili istu osobu. Moramo upotrijebiti istu osobu koja se nalazi u rečenici. Sada ćemo ove jesne rečenice preoblikovati u nječne. I ovo nam je rješenje. Umjesto duljeg, naglašenog oblika pomoćnog glagola biti, mi smo upotrijebili onaj nječni oblik. Niste pričali jučer o zadaći, nisam bacila kamen u vodu, nisi vidio loptu na igralištu, pile nije pojelo zrno, nismo igrali nogomet u dvorištu, majke nisu nagradile svoju djecu. I sada ćemo samo spomenuti perfekt pomoćnog glagola biti. Bio sam, bio si, bio je, bili smo, bili ste i bili su. Te imamo perfekt pomoćnog glagola htjeti, htio sam, htio si, htio je, htjeli smo, htjeli ste i htjeli su. Što bi to bio krnji perfekt? Prema hrvatskom jezičnom portalu, krnji je naravno pridjev i značava kojemu je dio odbijen ili oštećen ili koji je ostao nedovršen ili nepotpun. A što bi to onda bio krnji perfekt? Kako bi to bio perfekt koji je ostao nedovršen ili nepotpun? Promotrimo u sljedećoj rečenici. Uzeo je olovku, napisao pismo i ostavio ga na stolu. Vidimo da je ovaj prvi primjer uzeo je potpuni perfekt. Sastoji se od pomoćnog glagola biti, je, i od glagolskog pridjeva radnog, uzeo. Ali vidimo ovdje primjer gdje nečega nedostaje. Napisao i ostavio. Naravno, u ovim primjerima nemamo prezenta pomoćnog glagola biti. I u ovom slučaju nije ni potrebno ga pisati, nije netočno. I zapravo se takav perfekt naziva krnji perfekt. Perfekt koji zapravo u sebi ne sadrži prezent pomoćnog glagola biti. Ima samo glagolski pridjev radni. Sad ćemo proučiti koje su to najčešće pogreške. Nemojte prepisivati pogrešne rečenice, već u svoje bilježnice zapišite točno. Ovo su nam i odgovori, znači umjesto htjeo sam uzeti knjigu, trebali smo napisati htio sam uzeti knjigu. Ovdje je naravno pogrešna uporaba glagolskog pridjeva radnog. Ne treba ga tvoriti tako što ćemo staviti ovaj je, već trebamo ga tvoriti tako što će biti ovo i, htio. Htio, smio, bio i slično. Gospođo, ostavila ste novčanik. Umjesto toga pogrešnoga trebali smo napisati gospođo, ostavili ste novčanik, jer ovdje ne treba inzistirati na ženskom rodu. Da li ste naručili knjige? Spomenuli smo ne treba koristiti da li, već jeste li naručili knjige.
Sada prelazimo na futur prvi. Vidimo kako smo ga zapisali. Sutra ću pročitati knjigu do kraja. Futur prvi je složeni glagolski oblik. Vidimo da se sastoji od dvije riječi koji izriče radnju koja će se tek dogoditi, znači radnju koja će se dogoditi u budućnosti. Ovdje je to prva osoba jednine. Ja ću pročitati knjigu. Futur prvi se sastoji od nenaglašenog ili kraćeg prezenta pomoćnog glagola htjeti, ću, ćeš, će, ćemo, ćete, će i pretpostavljam da znate što je ovo, pročitati, vidimo nastavak ti, to nam je infinitiv glagola. Vidimo ovdje dvije rečenice. Slušat ću glazbu cijeli dan, glazbu ću slušati cijeli dan. Što primjećujete? Primjećujete da u drugom primjeru imamo slušati, a u prvom primjeru imamo slušat. Ove rečenice su obje točne. A zašto je to tako? Ako se nenaglašeni prezent glagola htjeti u rečenici nađe iza infinitiva, što vidimo u prvom primjeru, prvo je slušat, a onda je ču. A taj infinitiv završava na ti. Znamo da slušati završava na ti. Tada infinitiv gubi završno i. Znači, umjesto slušati ću glazbu, trebamo napisati slušat ću glazbu. Ali kada je obrnuti slučaj, pa ovo ću dođe prije slušati, tada taj slušati ne gubi to završno i. Znači, ove obje rečenice su točne i ukoliko bismo napisali nešto drugačije, na primjer slušati ću glazbu, to bi bilo pogrešno, ili ukoliko bismo napisali ću slušat, to bi isto bilo pogrešno. Sada ćemo izjavne rečenice koje su u futuru prvom preoblikovati u upitne pa u nječne. Ići ću na izlet, plivat ćemo do prve stijene, čitat ćeš zanimljiv roman. Pripazite na glagolsku osobu. Odgovori su hoću li ići na izlet i neću ići na izlet. Hoćemo li plivati do prve stijene i nećemo plivati do prve stijene. Hoćeš li čitati zanimljiv roman i nećeš čitati zanimljiv roman. Što primjećujete? Ovaj kraći, nenaglašeni oblik glagola htjeti, ću, ćeš, će, ćemo, ćete, će, zamijenili smo u upitnoj rečenici za onaj dulji, naglašeni oblik. Hoću, hoćeš, hoćemo i slično. A u nječnoj rečenici smo taj oblik zamijenili sa nječnim oblikom glagola htjeti. Neću, nećeš i tako dalje. Također, ovaj glagol u infinitivu, koji je dio futura prvog, smo samo prepisali. Ići, plivati, čitati. Sada ćete preoblikovati ove izjavne rečenice u present pa u perfekt. Odgovori su idem na izlet, a u perfektu išao sam na izlet. Present plivamo do prve stijene, a u perfektu plivali smo do prve stijene. I imamo present čitaš zanimljiv roman, a u perfektu čitao si zanimljiv roman. I ovime smo došli do kraja. Hvala na pažnji. Prvo ćete provjeriti jesu li bilješke dobro napisane, provjerite svoju urednost, jesu li bilješke pregledne, a bojicama označite ključne riječi i obavezno provjerite jeste li točno prepisali. Zatim ćete napraviti umnu mapu u alatu Bubble Us. Spomenite ključne riječi, objasnite ih i dajte svoje vlastite primjere. A zatim ćete riješiti zadatke iz radne bilježnice koje se odnose na glagole present, perfekt i futur prvi. Ovaj QR kod vam može pomoći kako biste provježbali pisanje čestice ne uz glagole,
A na ovoj stranici koji će vas odvesti ovaj drugi QR kod ćete zapravo vježbati prepoznavanje glagola biti i htjeti. To bi bilo sve za danas. Nadam se da ste puno toga naučili. Do sljedećeg puta. Doviđenja.